Procjena konzervacijske obrade tla kao napredne metode uzgoja usjeva i prevencije degradacije tla naziv je projekta kojeg provodi Osječki fakultet agrobiotehničkih znanosti u suradnji s partnerskim institucijama, a financiran je sredstvima Hrvatske zaklade za znanost. Riječ je o četverogodišnjem projektu koji je sada već u trećoj godini provedbe. Pokušavamo kroz njega dati, a nikada se u znanosti ne mogu dati konačni odgovor. Mi smo toga naravno svjesni, ali možemo barem dati naznake rješavanja određenih izazova koji se pojavljuju iz godine u godinu u našoj hrvatskoj poljoprivredi i u svjetskoj poljoprivredi naravno. To su, kao što sam već rekao, ponovit ću, to su klimatske promjene i degradacija tla kojima smo izloženi jako, odnosno naše tlo, naš poljoprivredni prostor i naša poljoprivredna proizvodnja, a samim tim dolazi u pitanje i kvaliteta i količina hrane. Projektom se istražuje niz parametara vezanih za tlo i utjecaj klimatskih promjena, kao i nove metode njegove obrade i ekonomska isplativost. U projektni tim uključeno je 30 ljudi iz više europskih zemalja, a dosadašnji rezultati su, kažu, vrlo zanimljivi i potencijalno korisni s obzirom na to da su izravno primjenjivi u poljoprivrednoj proizvodnji. Jedan od zadataka projektnog tima je na kraju provedbe projekta dati i konkretne prijedloge i smjernice nadležnim državnim tijelima. Ova tema, konzervacijska poljoprivreda, konzervacijska obrada tla, je došla na velika vrata uključivanjem Hrvatske u Europsku uniju, a istovremeno i prihvaćanje zelenoga plana koji podrazumijeva značajno velike promjene i prilagodbu kompletnog našeg života, pa tako i poljoprivrede do 2030. pa do 2050. godine. Konzervacijska poljoprivreda i obrada tla su ovdje jedna od među prvim mjerama kojima se može postići upravo ovo što se želi postići, daljnja degradacija tla, zaustavljanje njeno i potencijalno poboljšanje kvalitete naših proizvodnih sposobnosti naših tala, isto tako kao i odgovor na sve učestalije i intenzivnije klimatske promjene. A dosadašnji rezultati potvrdili su kako konzervacijska obrada tla poboljšava njegova kvalitativna svojstva te omogućuje kvalitetnu i dostatnu proizvodnju hrane. Ima i puno manji negativni utjecaj na okoliš od konvencionalne obrade, tvrdi ovaj osječki profesor, ističući kako je riječ o značajnom odmaku od dosadašnje obrade tla i načina bavljenja ratarskom proizvodnjom. To podrazumijeva jako veliki odmak. Evo, ove godine su izašle određene mjere, poljoprivrednici će to znati bolje, dakle ekosheme, jedna od tih mjera je i primjena konzervacijske obrade tla, koja podrazumijeva sve ono što podrazumijeva princip primjene konzervacijske obrade tla. Ministarstvo je propisalo i, da se tako izrazimo, obeštećenje poljoprivrednicima koji prelaze na ove nove sustave, jer to su značajnije drugačiji sustavi koji traže, iako izgledaju možda na prvu jednostavniji, to su kompleksni sustavi gdje traže veće iskustvo poljoprivrednika i veće znanje. To znanje oni stječu ovdje kod nas na našem fakultetu i naravno u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji. Nova znanja i vještine oduvijek su bile ključ napretka i želimo li ići u korak sa suvremenim svijetom, moramo ih naučiti koristiti, zaključuje s Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti.